Župa Podnilač je kod Jajca. Ovdje je svake godine posebno svečano na dan rođenja Svetoga Ivana Krstitelja, 24. juna. Hodočasnici počinju da pristižu uoči Ivanjdana ili Ivanja u svetište Svetoga Ive, jedno od najstarijih katoličkih svetišta u Bosni i Hercegovini koje datira iz 15. vijeka. Prema jednom dokumentu iz 1896. godine, Podmilačije je pohodilo 7000 hodočasnika. Posljednjih godina broj onih koji dan rođenja Svetog Ivana Krstitelja žele da molitveno provedu u Podmilačkom svetištu, kreće se oko 100.000. Ja već 6 godina nakon rata dolazim ovdje, a prije rata sam uvijek dolazio pješice. To je za mene čast i ponos da se dođe, jer ovo je naše, jedno naših najpoznatijih svetišta. Naši su preci uvijek dolazili ovdje od postanja i bili smo jako vezani za ovaj kraj i sa svećenicima ovi i sa ljudima ove Župe inače. I to je meni čast i ponos da se može doći i dok god budem mogao hodati, ja ću doći. Vi znate sami da je sveti Ivan Krstitelj čovjek koji je najveći, koji je rođen od žene na ovom svijetu. Pa sam ovaj, mi smo inače hodočastili 70 km pješke. I tako da i taj sav trud i svetu muku, to je samo jedan mali korak da smo bliže Bogu. A s tim želimo i da učvrstimo našu vjeru, a i drugima damo primjer da vide da bez Boga nema ništa. Mi smo uzastopno već 10 godina, a s nama dolaze i ljudi od 70. Evo sad najstariji čovjek je u našoj grupi bio 78 godina. Međutim, mi smo i druge angažovali tako da iz Požege, iz Hrvatske, znači već ljudi stižu pješke, dolaze kod nas i onda idu s nama. Tako znači da je, vidi, to je u stvari Božji prst, nije to naš prst, nego to je baš Božji prst i Božje djelo. Zbog brojnih isceljenja od različitih bolesti, svetište u Podmilači usteklo i naziv Bosanski Lurd. Još je 1884. godine fra Antun Knežević opisao ozdravljenja koja su se desila po zagovoru Svetoga Ive. Nisu nepoznate priče o ljudima koji su na ovome mjestu doživjeli svoje najsretnije trenutke. Dobili su traženo, izgubljeno, dragocjeno zdravlje. Ivan govoraše mnoštvu koje je dolazilo da se krsti. Ovo svjetište, dok sam čula da se ide, ja sam prva bila tu, jer sam kao dijete ozdravila, imala sam 10 godina, dobila sam epilepsiju. Mene moja mama zavjetovala, lijepo, čer moja, neće tebi treba doktor više, ti ćeš mene otisjeti, mi postićemo, plaćamo mise. I kad naraziš, onda ćeš pješice ići sa društvom svojim. Tako je bilo, ja sam ozdravila, ja sam evo sretna, 64 godine imam, a ovdje ne odustajem dok mogu. Idete i dalje pješice? Sad ne idemo, ja sad živim u Ivančgradu, ne idem pješice, sad imamo autobus, dolazimo tu, ali ne odustajem dok mogu me noge nositi. Šta biste vi poručili onim ljudima koji tragaju za vjerom? To je nešto jako loše. Treba vjera u Boga, jer ako ne bi vjerovali, bili bi se divlji. Ne bi bilo više ljudi.
Moramo vjerovati da Boga ima, jer je mene vodio kroz cijeli život od djetinjstva i vodi me i dan danas, prati me, tako imam svoji četvero djece zlatne i ove godine ću još dobiti i sedmara unučade i dvojke, dvije blizanke od jedne snaje. Ponosna sam na svoju djecu, samo treba vjerovati Boga, jer mene dragi Bog se iza leđa drži, kud ja odam i kako radim i moji djecu i sve tako. Ja bih poručala da ne dusaju od toga, ni u kom slučaju. Svetište Svetoga Ivana Krstitelja ne posjećuju samo katolici, koji su inače najbrojniji, nego i pravoslavni vjernici i muslimani. Vi i oni među vama koji se Boga boje, nama je upravljena ova riječ spasenja. Riječ Gospodnja. Sveti Ivo je svetac svih ljudi i od 15. stoljeća, kada su već vjernice počeli dolaziti, dolazili su ovdje vjernice, znači i Hrvati i Katolici, i Srbi pravoslavci i muslimani, jako puno dolazi Roma koji se također mole. Za vrijeme bivše Jugoslavije dolaze su i oni koji nisu vjerovali, ali su dolazili tražiti Svetog Ive ili zahvaljivati mu. I mi smo ponosni na to, da vam budem iskren, jer i ove godine jako puno ljudi mi se javilo, različite vjeroispovijesti. Pazite, Sveti Ivo je svetac današnjice, to je se moglo reći i u 15. stoljeću, svetac te današnjice, jel? I danas i ljudi vrlo rado dolaze ovdje moliti se. Evo sinoć ja sam iza ponoći obilazio oko crkve Zavjetne, bilo je dirljivo stvarno vidjeti ljude kako na golim koljenima obilaze po ovakvom pjesku ili kako obilaze oko kipa ili oko crkve tako. Znači ljudi su ovdje svi isti, pred Bogom su svi isti i ova dolina je dolina svetosti koja poziva ljude sve na obraćenje i vjeru. Ovdje su se dešavale i čudesa i čudesna iseljenja. Da li toga ima i danas? Za mene je najveće čudo da dođe 40 do 50 tisuća ljudi. Ja znamo da je Banja Luka nažalost poplavljena, Posavina i tako dalje. Znam neke hodočasnike koji su krenuli prije dva dana, koji su se morali vratiti, pa su išli alternativnim putem zbog zadržavanja vode na cestama i tako dalje. Za mene to je najveće čudo. Druga stvar, čudo da ljudi se ovdje žele ispovjediti, žele pokazati svoju poniznost, da su svi jednaki. Centralnoj hodočasničkoj i misiji za bolesnike, koju je na Ivanjdan ove godine predvodio fra Ivo Jurišić, prisustvovalo je oko 50.000 vjernika. Jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude, na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjeto Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. A znači mi puno. Prvo, ajde da kažemo, neku staru tradiciju, dođemo pješke, dođemo iz Banja Luke, to radimo već od svoje rane mladosti. Tu se susretneš s Bogom i tu doživiš živu prisutnost Boga. Nije kao na običnim mjestima, na običnim misama, tu ima nešto više. I danas je u narodu živa legenda o čudesnom prelasku crkve Svetoga Ive sa lijeve na desnu obalu Vrbasa. Spominju se i čuda iscjeljenja,
Ali najveće čudo je, kažu, što ovo najveće nemarijansko svetište u jugoistočnoj Evropi privlači na stotine hiljada vjernika. Kada vjernici dolaze u ovo svetište, oni čine posebnu žrtvu, dolaze bosi i idu na koljenima. Netko će se upitati zašto je to tako. Pogotovo kada bi stranci došli, pa bi se pitali zašto to ljudi radi. Mislim da je odgovor vrlo jednostavan. Ljudi to čine iz vjere. Ljudi žele učiniti pokoru jer za vrijeme svoga života, svakodnevno, ljudi mole se Bogu na svoj način kako uspijevaju i kako znaju, ali u svakom slučaju ovdje kada dođu, ovdje se osjećaju nekako posebno. Stara kamena crkva koja je srušena u posljednjem ratu, obnovljena je. U toku su radovi na monumentalnoj sakralnoj građevini, koja je namijenjena za potrebe vjernika i hodočasnika koji pohode poznato svetište u Podmilačju. Ovdje se svetom Ivanu Krstitelju kao svome zaštitniku posebno mole zemljoradnici i zanatlije. U pomoć ga zazivaju ljudi koje su zarobile bolesti duše i tijela, kao i svi drugi bez obzira na starost, obrazovanje ili vjeroispovijest. Župa Podmilače raste. Prije dvije godine imali smo 30 krštenja više nego sprovoda. Prošle godine imali smo 10 krštenja više nego sprovoda. Znači, župa raste. Vjernici žive tu. Čujte, recesija je, kažu svima. Međutim, ja se bojim najviše duhovne recesije. Najviše se bojim toga da ljudi ne malakšu u svome životu. I zato ljudi dolaze ovdje Svetom Ivi tražiti tu pomoć i tražiti snagu da se izvuku iz te materijalne i duhovne recesije. Što se tiče materijalne obnove, evo, crkvu, hvala Bogu, pokrili smo daskom i ljepenkom. Toranj smo počeli farbati. Zvona smo jučer blagoslovili, uzeti kardinal blagoslovio, ako Bog da već u ponedjeljak podižemo zvona, treba ih elektrificirati. Radimo podhodnik koji se nalazi iza mojih leđa, nadamo se dogodine da će već biti prostorije u njemu koje su adekvatne za prijem hodočasnika. Po prvi puta ove godine imamo jednu hodočasničku kuću gdje je sinoć prespalo preko 400 ljudi. Istina, mnogi u vrećama za spavanje, ali čujte, ovo je ratom porušeno bilo mjesto koje se sada, hvala Bogu, obnavlja, tako da vidi se u doslovnom smislu ovdje napredak i da ljudi stvarno ovdje žele ovdje kleknuti pred Svetog Ivu i reći: Sveti Ivo, evo došli smo ti ovdje i pomoći za gradnju ovdje, ali i pomoći sami sebi. Sveti apostol i evanđelista Luka opisuje rođenje Svetoga Ivana Krstitelja. Roditelji njegovi, otac Zaharija i majka Elizabeta, bili su u poodmakloj dobi bez djece. Kada su izgubili svaku nadu da će ih imati, Bog im najavljuje rođenje sina. Zaharija u to nije povjerovao, te mu Bog privremeno oduzima dar govora. Kada Elizabeta rodi dijete, Zaharija na pločici napisa ime za novorođenog sina. Ivan mu je ime. Ivan je još veoma mlad ostavio roditeljski dom i otišao u pustinju da se što bolje pripremi za svoje veliko poslanje. Živio je kao pokornik i isposnik. Hranio se medom i skakavcima. Oblačio se u kostrijet od devine dlake. Od ljudi traži unutrašnji preporod, pokajanje i pokoru. U znak obraćenja krštava ih vodom u rijeci Jordan. Predskazuje i dolazak Mesije. Narod u svojoj pobožnosti Svetoga Ivana Krstitelja smatra velikim zaštitnikom